Hvala lijepo, zahvaljujem se na dolasku na tiskovnu konferenciju povodu sastanka oporbe na temu megatačka koja se događa u Hrvatskoj u nekoliko serija. Naravno, ova teža, zadnja, najteža, najbrutalnija, gdje je zapravo cijela priča se može svesti pod jednu rečenicu, a to je da je jednom ocu umirovljeniku prebačeno 500 milijuna kuna. U najkraćim crtama, dakle, razmjeri ove pljačke su golemi. Svakom novorođenom djetetu u Republici Hrvatskoj je izvučeno 27.000 kuna, svakom umirovljeniku gotovo 1.000 kuna iz džepa. Hrvatska vojska, odnosno ratno zrakoplovstvo, je moglo imati dva najnovija i najmodernija borbena aviona. Ukratko, znači, Hrvatska bez ovakvog načina upravljanja i vladanja bi mogla biti puno razvijenija, puno transparentnija, puno bolja država za život svima nama. Međutim, nažalost, zbog afera povezanih sa Vladom Republike Hrvatske, gospodinom Andrejom Plenkovićem, koji očito daje podršku takvom funkcioniranju, tome nije moguće i dok su ti ljudi ovdje, nažalost, mi nećemo moći živjeti Hrvatsku kakvom bi je htjeli živjeti. Vidjeli smo velik broj pokušaja izvlačenja i pranja ruke, da nitko nikog u ovoj priči i u ovoj aferi ne zna. Međutim, sad sam podsjetio samo, uvijek su tu u pitanju nečiji kumovi, nečija obitelj. Imali ste u aferi vjetroelektrane i Janaf, da je bilo riječ o prvom suradniku, odnosno savjetniku gospodina Plenkovića, Marije Kapulicu, njegovom kumu koji je zapravo za direktora Janafa, kojeg je postavio sam premijer, vozio milijune kuna u različitim valutama u Gepeku. Sada imate kuma gospodina Krunoslava Katičića, glavnog tajnika HDZ-a, desne ruke Andreja Plenkovića, sa ponovno pozadinom i povješću i samog premijera, sa određenim osobama iz te afere, gdje, nažalost, uvijek je priča jednaka, uvijek je poveznica vlast, odnosno Andrej Plenković i njegova ekipa, uvijek su poveznica milijuni i milijarde koje bivaju izvučeni od hrvatskog naroda, hrvatskog društva, uvijek su na kraju pobjednici ti ljudi što završavaju po zatvorima, ali u pravilu se ništa ne dogodi. Ostanu sa milijunima i nekretninama izvučenim iz tih afera, a nažalost Hrvatska biva sve više raseljena, sve slabija, sve više raslojena. O tome, nažalost, govore i posljedice potresa s kojima se još nismo razračunali i oslabljena hrvatska vojska koja se dogodi da raketa od 15 metara padne na središte glavnog grada, da mi ni dan danas ne znamo kako, zašto, odakle. Dogodi se da uplove tri ruska broda, da mi o tome doznamo čitajući Corriere della Sera. Dogodi se da u protupožarne sezone zrakoplovno-tehnički zavod u Velikoj Gorici nema djelatnika. Kako će ih imati kada se izvlače milijuni i milijarde za članove vladajuće hobotnice koju sponzorira i protežira gospodin Andrej Plenković. Ovdje u oporbi smo se danas na tom braniku okupili, iako apsolutno različitih svjetonazora, različitih stavova i mišljenja, ali smo svjesni da je ova omča svima nama oko vrata, omča oko vrata Hrvatskoj i da Hrvatske nema ukoliko Andrej Plenković nastavi upravljati našim resursima i našom državom. Dakle, nema od ovoga dalje. Ovo moramo riješiti, ovakvu vlast moramo maknuti, pokazati joj da hrvatski narod može i zna puno bolje od ovoga, da hrvatski narod ne zaslužuje ovakvu vlast, i to je cilj današnjeg okupljanja, gdje moramo gledati opći interes. I sada sam pozvao sve iz oporbe da ne budu uskogrudni, da kako smo se danas i mi odazvali, ne gledajući koji je inicijator sastanka, da se tako isto trebamo odazvati u subotu na prosvjede, jer ukoliko će narod, ukoliko ćemo mi mirovati na ove afere, onda smo državu prepustili ljudima koji smišljaju redovno afere. Uvjeravam vas da je i sad dok pričamo
čitav niz afera u tijeku i izvlačenje novca svih nas da i dalje traje. Dakle, ukoliko ćemo okrenuti glavu od tih stvari, ukoliko nećemo izaći na ulicu, onda se moramo se postaviti pitanje, zaslužujemo li državu i očekujemo li da dođe netko sa strane da nam uredi stvari u državi. Demokracija tako ne funkcionira, demokracija funkcionira kroz Sabor, kroz prosvjede. Narod mora reći što misli o ovakvim stvarima, osim naravno ukoliko se ne slaže s njima. Siguran sam da nas ima još uvijek dovoljno poštenih, čestitih ljudi u ovoj državi koji ne podržavaju ovaj smjer koji je zacrtao Andrej Plenković, i to trebamo jasno i nedvosmisleno reći. Jeste li vi od organizatora prosvjeda? Ne, Domovinski pokret nije organizator prosvjeda, ali daje vrlo otvorenu podršku, malo prije sam rekao, kako i u ovom sastanku, tako i prosvjedu koji je u subotu. A koje će biti konkretne akcije dalje? Ovo je danas nekako simbolično razine, što vi točno možete? Naše je kao i političke stranke i kao oporbe okupiti se i djelovati kroz institucije gdje imamo mogućnost djelovanja. Hrvatski sabor je svakako jedan od njih. Građanski neposluh, odnosno okupljanje, je također jedna od tih opcija. To su otprilike mehanizmi s kojima mi raspolažemo. Mi se ne smijemo zamoriti, mi se ne smijemo dati uplašiti, mi ne smijemo podleći pritisku na način kako to vladajući pokušavaju da ubiju svaku vjeru i nadu, da je bilo kakav pokušaj uzaludan. Dakle, mi moramo biti taj primjer koji će uporno pričati, uporno apelirati, a na kraju na našim biračima je da nas poslušaju ili ne poslušaju, ali ključno je da shvate da su oni ti koji u konačnici, ako ikada, onda barem onu nedjelju kad su izbori, mogu promijeniti stvari i poslije toga se ne kajati. Mislim da vam je jasan otprilike put kojim možemo ići. Možemo još jednu stvar napraviti koju redovno činim, barem ja osobno činim, apelirati na podizanje moralnih, odnosno etičkih standarda u hrvatskom društvu i hrvatskoj politici, apelirati da nakon ovakvih afera, nažalost čitavog niza njih, je vrijeme da premijer podnese ostavku. Nažalost, i vi i ja znamo da dok ja ovo govorim da to predstavlja nešto poput vica, ali ne mora tako biti. Nadajmo se i gradimo Hrvatsku u kojoj takve stvari neće biti vicevi, neće biti humor, gdje će ljudi, odgovorni ljudi, doista kada u sustavu se dogodi velika pogreška zbog svih nas, zbog dobrobiti tog društva, biti u stanju svojim mentalnim sposobnostima, ali jednako tako i moralnim vrijednostima biti u stanju podnijeti ostavku. Nažalost, to nije ovaj premijer, to nije ova vlada, toga sam svjestan, ali nemojmo gasiti nadu da ne postoje takvi ljudi i da jednog dana takvi ljudi neće upravljati Hrvatsku. Vlada, prvo što se ovim učinu da predstavljamo, još danas ću predstaviti i svojim koalicijskim partnerima, ali i socijalnim partnerima, koji su vaše očekivanja i kako vlada u tom smislu položaju jedinica lokalne samouprave, s obzirom da ste vidimo koja ste da načinim očekujete da će ona isto dobiti rekvizijsku pomoć kada su. Mjere koje vlada donosi su naprosto u ovom trenutku u drugom planu. One su u drugom planu jer jednostavno nakon milijardi zamračenih kroz afere, 5 i 6 milijardi s kojima će sad se vlada pokušati hititi, su naprosto smiješne, one nisu ozbiljne. Naravno da je pomoć u svakom smislu s druge strane dobrodošla, ali jednako tako, ukoliko ćemo ozbiljno promišljati stvari, svjesni smo svi da su koraci u smislu amortizacije udara ove krize trebali biti poduzeti godinama prije, da je trebalo strateški promišljati, amortizirati ovu krizu, osigurati energetsku neovisnost, osigurati kapacitete domaće proizvodnje od poljoprivrede do gospodarstva. Sve to, nažalost, nije učinjeno, tako da su ovo, nažalost, ad hoc potezi koji na ovaj ili onaj način će Hrvatsku koštati dodatnog zaduživanja, dodatnog slabljenja gospodarstva, ali, nažalost, to je, kako smo i vidjeli, politika ove vlade. Vlada,